Evo sad smo se malo smirili, primirili. Jesi li tip koji je hrčak, voliš li skladištiti stvari, čuvati neke majice po 5-6 godina, uspomene? Supruga bi sigurno rekla da jesam, ali ja mislim da nisam. Ja ipak volim to pročistiti povremeno. Svaki 10 godina. Dozvoljavam njoj da to učini. Jako se ljubazno. Volim takve muškarce koji nam daju potpunu slobodu. Ne dopusti hrpi da te iscrpi. Dakle, znaš ono, kad raščistiš prostor, onda nekako imaš imaš mjesta i dišeš lakše. Imamo knjigu priručnik koji nam može pomoći da si tako strukturiramo život i pročistimo sebe i prostor. Koliko smo se puta osjećali iscrpljeno poslije dugotrajnih razgovora s nekim ljudima, nakon ulaska u pretrpani stan ili pak nezadovoljno zbog loše organiziranog vremena, kada ne stignemo ništa i nemamo trenutak za sebe. Kako se uhvatiti u koštac s time, u svojoj je knjizi Ne daj hrpi da te iscrpi objasnila profesionalna organizatorica Tamara Kajari. Ja sam to rekla da je zapravo red nešto što kreće iz glave, odnosno sasvim je svejedno da li se baviš ormarom sa, ne znam, čarapama rasparenim ili premalom dječjom odjećom uoči školske godine, pa je sad panika, pa se svašta mora napraviti, ili jednostavno trebaš uvesti red u svoje dnevne liste ili tjedni raspored, pa ti je sve važno, pa su liste nepregledne, pa dakle stres je uvijek, posljedica je uvijek ista, ne? Važno je odrediti prioritete, postaviti granice, planirati obveze, rješavati se viška, kontrolirati kupnju, odnosno napraviti red, razvrstati stvari, dodijeliti im mjesto i eliminirati ono što ne upotrebljavamo. Svijest o tome da se mora redovito, to znači kontinuirano kroz godinu, iznositi dio stvari koje ti ne trebaju, zapinju upravo na tome. Što je to što mi ne treba? Ako ima možda ipak još neku svoju funkcionalnu vrijednost, znači nije oštećeno, sasvim je još u redu, ili, što ima isto vrlo često kod ljudi s kojima radim, visoka cijena koja je nekad za to plaćena. Pa onda naravno utoliko teže se od toga rastati. Međutim, ja onda uvijek kažem u redu, unos može biti beskonačan, međutim vaš prostor je definiran, dakle neće se stan rastezati kako vi unosite stvari, a zapravo kvaliteta života rapidno pada, jer tu su trzavice, tu je, ne znam, vidjela sam masu dnevnih boravaka u kojima doista nema jedne sjedeće plohe slobodne. U knjizi autorica govori o takozvanim nevidljivim hrpama. Zapravo su one u današnje vrijeme i današnji način života i današnje, ja bih to rekla, zapravo degradiranje obitelji kao institucije, jer ljudi nemaju vremena ni za sebe, a kamoli za djecu, puno veći problem nego fizičke hrpe. Kako se riješiti toksičnih ljudi? Da se u krajnjoj liniji okružiš ljudima koji te inspiriraju, ljudima koji, i to zaista zvuči već onako malo izlizano, jako puno i self-help literature se veže upravo za te nekakve savjete. Međutim, to je vrlo jednostavna istina, jer ljudi koji su se sami sa sobom posložili zapravo u glavi, oni vrlo lako slažu i sve druge stvari oko sebe, pa onda i međuljudske odnose. Treba paziti da organizacija ne postane sama sebi svrha, te da ne zapostavimo sebe i svoje bližnje. Danas je, ističe Tamara, veliki problem i organizacija vremena. Uvijek bude, a kako da ja sebi posložim prioritete? Kad? Uvijek me netko zove, uvijek neka poruka, uvijek... Ali recimo, samo jedna stvar, ljudima je postalo nezamislivo imati mobitel stišan ili potpuno isključen za vrijeme, ne znam, radnog vremena ili za vrijeme nekakvog sastanka ili dobro, osim gdje baš moraš, ne? Dakle, samo inicijativno to ne rade, jer šta će se dogoditi ako netko do mene ne može u tom trenutku? I onda zapravo malo se prisjetimo da je život išao i obavljao se i ljudi su se rađali, bolovali, liječili, umirali, kontaktirali jedni s drugima i prije pametnih telefona. Oduvijek je ova diplomirana ekonomistica imala sklonost prema sređivanju i razmještanju stvari. Kaže da se ne treba bojati promjena. Bilo koji korak, bilo kakva mala stvar, mala promjena, jedna ladica, jedna vrsta stvari, recimo samo papir ili neplaćeni računi ili plastika koju danas imamo po kući i po prostoru previše, je sasvim dovoljna da se pomaknete s mrtve točke. Na koji način? Osjećaj koji ste dobili kad je stvar gotova, bez obzira da li su to velik broj vreća u hodniku pa ste ih odnijeli, ili recimo u slučaju odjeće, donacija, pa taj osjećaj da si nekome i pomogao, osim što si naravno pomogao i sebi, je nemjerljiv. Dakle, to je prava vrijednost te promjene. A onda bi to trebalo i kod velikog broja ljudi je najčešće i dobra motivacija za dalje. Život je neprekidna borba s hrpama, vidljivima i nevidljivima. Neprekidna reorganizacija, bilo da je riječ o stvarima, okolnostima ili ljudima koji nas okružuju.
Možda vam ovi savjeti pomognu da napravite prvi korak i učinite život ljepšim.